Karamel čokoladna torta bez brašna sastojci potrebno je 180 g čokolade, 180 g margarina, 180 g prženih lešnika, 120 g šećera, 3 kašika ruma, 2 kašike mlevenog keksa, 9 jajeta, 1 kesica vanilin šećera, 300 g bele čokolade, 350 ml slatke pavlake, za šlag, 400 ml slatke pavlake, 300 g šećera, 50 g margarina, 200 g čokolade, 150 ml slatke pavlake, 20 ml čokoladnog mleka, 3 kašike ruma, 2 kašike čokoladnog likera. Priprema kore: samleti lešnike, otopiti čokoladu na paru. Ostaviti sa strane. Keks potopiti sa rumom i ostaviti da odstoji 10 minuta. Okrugli kalup obložiti pek papirom za pečenje jaja odvojiti žumanca od belanaca u posebne sudove, umutiti belanca u čvrst sneg, penasto umutiti margarin sa šećerom i vanilinim šećerom, dodati otopljenu čokoladu sa pare, ne treba je hladiti, mikserom mutiti celo vreme dodavajući žumanac po žumanac dok se dobro ne sjedini masa i ne postane glatka. U masi dodati mlevene pečene lešnike i natopljen keks s rumom. Na kraju dodati umućen čvrst sneg od belanaca, lagano varjačom promešati da se lepo sjedini. Od ove dobijene smese ispeći dve korice u prethodno zagrejanoj rerni na 200, pa smanjiti na 170, c 25 minus 30 minuta. Pečene korice ohladiti i preseći vodoravno po sredini. Od jedne kore dobije se dva korice, ukupno četiri korice. Karamelni fil, u dubljem sudu staviti šećer na šporetu da se polako otapa i karamelizuje u stalno mešanje. Kada se šećer otopio dodati uvućenu pavlaku za šlag, lagano kuvati pa dodati margarin i izlomljenu belu čokoladu. Sve dobro varjačom promešati da se čokolada otopi i odmah skloniti sa šporeta i ohladiti. Dobijenu karamelno smesu hladiti tako što šerpu sa filom staviti u šerpu sa vodom i stalno mešati mikserom dok se fil ne ohladi. Mućenjem miserom i kako se hladi fil postaje gušći i beliji. Ohlađeni karamelni fil dodati u uvućeno slatku pavlaku i sve lepo sjediniti da postane kompaktna jednaka masa. Podeliti fil u tri činije na tri jednaka dela. Prvu koricu vratimo u kalupu i potopimo prelivom od čokoladnog mleka pa premažemo karamelni fil iz jedne činije. Stavimo drugu koricu, potopimo mlekom i rumom pa premažemo karamelni fil pa opet korica potopljena mlekom i rumom i premazana karamelnim filom iz treće činije. Od ozgo stavalj smo četvrtu koricu potopljenu mlekom i rumom. Tortu sa kalupom i obručem stavimo u frižideru celu noć da se donro ohladi i stegne. Poslednju koricu premazati pripremljenim ganače kremom, u manju šerpicu sipati slatku pavlaku, staviti na ringlu da se zagreje umešati čokoladu i na kotkice i nju otopiti. Skloniti sa šporeta i njome dekorisati tortu. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.